već početkom jeseni u vrtu možemo polako primijetiti određene promjene, pogotovo na listopadnim biljkama. Njihovi listovi mijenjaju boju, neki i opadaju i zapravo nam na neki način najavljuju da se polako bliži kraj vrtlarske sezone. Međutim, sve dok se ne pojavi mraz i ne dođe do smrzavanja, mi zapravo imamo jako veliki broj lijepih, toplih dana koje možemo iskoristiti ili za sadnju ili za presađivanje raznih vrsta trajnica, ali i drvenastih vrsta kao što su, na primjer, grmlje ili drveće. Presađivanje biljaka nešto je posve uobičajeno gotovo u svakom vrtu, jer biljke rastu, mijenjaju se i možda s vremenom stvaraju sjenu onima koje vole sunce. Takav je primjer i ova biljka, to je jedna vrsta kadulje, Salvia nemorosa, koja cvjeta u proljeće. I sad će joj naći jedno bolje, sunčanije mjesto. U svakom slučaju, ako planirate presađivati trajnice koje cvatu u proljeće, onda je jesen najbolje doba za taj posao. Isto vrijedi i obrnuto, dakle one koje cvatu u jesen, bolje je presaditi u proljeće. U svakom slučaju, kako bih ovoj biljci olakšala šok od presađivanja, sada ću jednostavno sve ove suhe nadzemne dijelove jednostavno skratiti. Na ovo slobodno mjesto sada ću posaditi ovaj zanimljivi grm, to je Evonimus japonicus, kojim će sasvim sigurno puno bolje odgovarati ova pozicija na kojoj ima dosta sjene tijekom dana. U svakom slučaju, prije sadnje moram iskopati rupu koja je barem 1,5 puta dublja i šira od korijenove bale. Iako tlo u ovom dijelu vrta nije bog zna kakve kvalitete, ja sada neću doći u napast i zamijeniti ga sa nekim gotovim kvalitetnim supstratom, jer na taj način zapravo ovom grmu ne bi napravila nikakvu uslugu. On se jednostavno mora adaptirati na one uvjete koji su realni, odnosno na mjesto gdje će živjeti godinama. Uostalom, sve ove biljke oko mene također su se na taj način adaptirale. Međutim, to ne znači da grm ne treba prilikom sadnje dobro pognojiti. Treba, no to gnojbo najbolje je zapravo pomiješati sa postojećim tlom. Ovo lupkanje ima funkciju da biljku koja je ovako malo veća jednostavno lakše odvojim od posude. I sada, prije sadnje, treba ovo stisnuto korijenje malo otpetljati rukama. Jednostavno da se biljka kasnije lakše ukorijeni. Evo ovako. Tako. I onda biljku možemo slobodno smjestiti u pripremljenu jamu. Najbitnije je da sadimo u istoj razini na kojoj je zapravo biljka rasla dok je bila u posudi. Dakle, ne dublje i ne smije, dakle, korijen viriti van. Ako korijen malo viri, dakle ta kruna biljke, onda biljka može dehidrirati, osušiti se. Nije dobro niti obrnuto, jer onda kada pada puno kiše, onda zapravo trune ovaj središnji dio. Najbolje, dakle, držati se ovoga. Ako niste sigurni, iskoristite jedan štap i lijepo pogledajte da li ste u ravnini tla.
Evo, ovo će biti dobro i sad mogu sve lijepo zatrpati. Iako je tlo u jesen vlažno, a i padat će sigurno dosta kiše, zalijevanje nakon sadnje obavezan je i vrlo važan korak. Jednostavno zato da se to tlo koje smo dodali oko korijenove bale što prije slijepi s onim tankim nježnim korijenčićima koji imaju najvažniju funkciju tijekom ukorjenjivanja. Oni su ti koji moraju crpiti i vodu i hranjiva iz tla. Bez obzira sadite li zimzelene vrste kao što je evonimus ili možda neke trajnice kao što je ova lijepa kadulja, to je salvia farinacea koja cvate cijelog ljeta i tijekom jeseni, jako je važno da iskoristite tu jesensku sadnju, dakle tople jesenske mjesece u kojima će se ovo mlado korijenje i dalje razvijati. Dakle, iskoristit će toplinu tla koja se akumulirala tijekom ljetnih mjeseci. A onda kada nastupi doba mirovanja i kada ove biljke izgube svoj nadzemni dio, korijen će i dalje biti aktivan. Dakle, ono što nazivamo mirovanje nije neko apsolutno mirno stanje. Dakle, neke aktivnosti se i dalje događaju, pogotovo u području korijena. I upravo zato biljke koje sadimo u jesen uvijek su u prednosti u odnosu na one koje smo posadili u proljeće. Na kraju, kada ste biljke posadili, nije loša ideja dodati oko njih i malo komposta koji će se razgrađivati polako tijekom zime i grijati površinski sloj tla. Dapače, bilo bi dobro dodati naknadno i još jedan sloj suhog lišća. U svakom slučaju, ako ste se odlučili za jesensku sadnju, onda će u proljeće biljke krenuti snažne i imati prednost u odnosu na one koje sadimo u proljeće. A na kraju sezone, ako usporedimo biljke sađene u jesen i proljeće, to je kao da između njih postoji godinu dana razlike. Toliko je velika prednost jesenske sadnje.